Poštovani gledatelji Laudato televizije, hvaljen Isus i Marija i dobra vam večer na početku izravnog prijenosa svete mise iz Zagrebačke katedrale povodom svečane proslave blagdana blaženog Alojzija Stepinca. Zagrebačka katedrala posvećena je uznesenju blažene Djevice Marije i svetim ugarskim kraljevima, svetom Stjepanu i Ladislavu kao suzaštitnicima, a danas ju Hrvatski katolički puk rado naziva i Stepinčeva katedrala. Ona je najveća hrvatska sakralna građevina i duhovno središte hrvatske metropole. Svakodnevno mnoštvo vjernika dolazi u Stepinčevu katedralu kako bi sudjelovali na svetoj misnoj žrtvi, pomolili se, upalili svječicu u čast Gospi ili hodlo častili na grob zagrebačkog nadbiskupa blaženog Alojzija Stepinca, najsvjetlijeg lika Crkve Božje u Hrvata, kako je našeg blaženika prozvao sveti Ivan Pavao II. Moje ime je Borna Puškarić, sam pročelnik tiskovnog ureda Zagrebačke nadbiskupije i vodit ću vas kroz ovaj prijenos svete Euharistije iz naše Stepinčeve katedrale na ovaj veliki dan, blagdan blaženog Alojzija Stepinca, ponosnog sina hrvatskog naroda i naše mjesne crkve. U ulaznoj procesiji vidimo mnoštvo svećenika koncelebranata, svećenika Zagrebačke nadbiskupije, svećenika okolnih biskupija, redovnika, koji su prvi sinovi zagrebačkog nadbiskupa, koji je uzor svetosti svećeničkog života i identiteta. Kao što vidite u ovim kadrovima, Zagrebačka katedrala ispunjena je veoma velikim brojem vjernika koji gotovo da onemogućavaju svećenike u koncelebraciji da dođu do oltara gdje će zajedno sa našim nadbiskupom kardinalom Josipom Bozanićem slaviti svetu Euharistiju u čast blaženog Alojzija kardinala. Vidimo majstra Miro Martinjaka, zborovođu koji će voditi katedralni zbor Zagrebačke katedrale koji animira ovo današnje liturgijsko slavlje. Vidimo predstavnike Hrvatskog episkopata na čelu sa zagrebačkim nadbiskupom kardinalom Josipom Bozanićem. Stepinčevo je posebni dan za Hrvatsku crkvu, dan kada zahvaljujemo Gospodinu, zahvaljujemo blaženoj Djevici Mariji za dar velikog sina katoličke crkve, velikog sina hrvatskog naroda, koji je ostao putokaz svima nama za vjernost u življenju evanđelja, radosne vijesti Isusa Krista. Čovjeka koji je zadužio našu mjesnu crkvu, ali sav naš hrvatski narod, svjedočanstvom življenja ljudskih i kršćanskih vrijednosti. Ispred zagrebačkog nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića vidimo apostolskog nuncija u Republici Hrvatskoj, monsignora Alessandra De Rica. Najispred njega je i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, monsignor Želimir Puljić. Od ostalih hrvatskih biskupa u ovoj svečanoj koncelebranci sudjeluju i sisački biskup, monsignor Vlado Košić, i križevački vladika, monsignor Nikola Kekić, i bjelovarsko-križevački biskup, monsignor Vjekoslav Huzijak, zagrebački pomoćni biskupi, monsignor Valentin Pozajić, monsignor Ivan Šaško, monsignor Mijo Gorski. Liturgija, kako nas uče crkveni dokumenti, jest izvor i vrhunac cjelokupnog kršćanskog života. Liturgija je mjesto najprikladnije
za zahvalu Gospodinu na svim darovima kojima je ispunio svoj Boži narod. Na poseban način liturgija je mjesto zahvale za dar svetačkog življenja i svjedočenja blaženog Alojzija Stepinca, koji je upravo iz Euharistije crpio snagu za svoj život, za svoje kršćansko svjedočenje. U ulaznoj procesiji nadbiskup zagrebački kardinal Josip Bozanić blagoslivlja okupljeno mnoštvo kako bi ih sa tim ulaznim blagoslovom pripremio za svečani početak euharistijskog slavlja. Da kako liturgijska boja današnjeg slavlja jest crvena kao boja mučeništva, boja s kojom nam liturgija pokazuje mučeničko svjedočanstvo svetaca kojeg slavimo. Vidjeli ste u kadru i monsignora Marina Srakića, đakovačkog osječkog biskupa u miru. Danas je kroz cijeli dan zapravo Zagrebačka katedrala bila mjesto hodočašća mnogih vjernika, tisuće vjernika danas je procirkuliralo kroz našu katedralu, poklonilo se blaženom Alojziju Stepincu i donijelo pred njega svoju molitvu kako bi njegov moćni zagovor te molitve mogao prenijeti pred prijestolje Presvetoga Trojstva. Dakako, za ovaj dan u Zagrebačkoj katedrali vjernici su se pripremali trodnevnom pripravom, kao i širom naše Zagrebačke nadbiskupije, dijeceze blaženog Alojzija Stepinca, ali i širom naše lijepe domovine. Ulazna procesija stigla je do oltara, te su nadbiskupi, biskupi, te svećenici koncelebranti zajedno sa cjelokupnom asistencijom zauzeli svoja liturgijska mjesta, te će sada kardinal Josip Bozanić, koji predvodi ovo svećeno euharistijsko slavlje, izvršiti čin čašenja oltara liturgijskim obredom kađenja, s kojim se označava čast oltaru koji je slika i simbol Krista. Krista koji je umro i uskrsnuo za nas. Liturgija je spomen čin Kristove žrtve na križu, koja se pod sakramentalnim prilikama nekrvno obnavlja za spasenje cjelokupnog naroda Božjega. Upravo je križ bio u središtu života blaženog Alojzija Stepinca, iz kojega je blaženik crpio snagu. Upravo se na Kristov križ bio pozvan uspeti kroz burna vremena u kojima je bio pozvan živjeti kao kršćanin, kao svećenik, kao nadbiskup. Blaženi Alojzije Stepinac nije želio izbjeći križ kad mu ga je Gospodin donio, kada ga je Gospodin pozvao da se usme na križ. Blaženik je po milosti Božjoj i po velikoj danosti koju je imao blaženoj Djevici Mariji, Gospi Bistriškoj, prihvatio je i taj poziv na križ kojemu je Svevišnji uputio. U ovom času vidimo zagrebačkog nadbiskupa u pratnji đakona i akolite kako vrše kaženje posmrtnih ostataka blaženika. Kao što rekoh, danas je grob blaženog Alojzija Stepinca bio središte Hrvatske katoličke zajednice. Vjernici su nosili svoje molitve Gospodinu,
po zagovoru blaženika. Imao sam prilike danas od ranog jutra pa sve do ovih sati kada započnemo s ovim svečanim euharistijskim slavljem na ovogodišnje Stepinčevo vidjeti mnoštvo vjernika svih uzrasta od djece, mladih pa sve do naših najstarijih. Vidimo lik Majke Božje Bistričke iznad svetišta Zagrebačke katedrale, lik Majke Božje koji je blaženi Alojzije Stepinac na poseban način častio, hodočašćeći u Hrvatsko nacionalno svetište. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, srdačno vas sve pozdravljamo u ovom velikom zajedništvu svetih. Pozdravljamo nazočnu djecu, mlade, roditelje, očeve i majke, bake, djedove, sve vas, draga braći i sestre u Kristu. Posebno nam je drago da se ovom svetom slavlju zajedno s nama, naši nadbiskupi i biskupi, uz preuzvišenog apostolskog nuncija monsignora Aleksandra Derika, tu je nadbiskup Zadarske crkve i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije monsignor Želimir Pulić, nadbiskup u miru Đakovačko-osječki monsignor Marin Srakić, biskup sisački monsignor Vlado Košić, biskup Križevačke eparhije monsignor Nikola Kekić, biskup Bjelovarsko-križevački monsignor Vjekoslav Kuzijak, biskup Gospičko-senski monsignor Zdenko Križić. Tu su i naši zagrebački biskupi, tu su i predstavnici državnih i gradskih vlasti, te predstavnici najviših znanstvenih i kulturnih ustanova. Drago nam je da smo zajedno ovdje, u ovom velikom slavlju, molići zagovor blaženog Alojzija. Molimo zato Boga da nam bude milostiv. Ispovjedam se. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Pokajnički čin koji se upravo dogodio, veoma je važan dio svete misne žrtve jer nas oraspoložuje na plodno, blagoslovljeno sudjelovanje u svetoj misnoj žrtvi. Samo onaj koji se prizna grešnim, potrebnim Božjeg milosrđa, Božjeg oproštenja, može prinijeti svoj dar na oltar, može zavapiti Gospodinu i tako primiti sve one milosti koje mu Gospodin želi u obilju darovati. Kadrovi nam pokazuju kor Zagrebačke katedrale. Kor je mjesto koje je tradicionalno služio za molitvu liturgije časova koje su kanonici predvodili u Zagrebačkoj katedrali.
Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si svom blaženom Alojziju biskupu pomogao da se za pravdu bori sve do smrti. Daj nam po njegovu zagovoru iz ljubavi prema Tebi podnositi sve protivštine i svim bićem težiti za Tobom jedinim pravim životom. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Zbornom molitvom započinje liturgija riječi u kojoj nam Krist govori u svojoj riječi. Čitanje prve poslanice svetoga Petra apostola. Ljubljeni, morali i trpjeti zbog svoje pravednosti, blago vama, no ne bojte se njihova zastrašivanja i ne plašite se. Naprotiv, Gospodin Krist neka vam bude svet u srcima vašim, te budite uvijek spremni na odgovor svakomu koji od vas zatraži obrazloženje nade koja je u vama, ali blago i s poštovanjem, dobre savjesti, da oni koji ozloglašuju vaš dobar život u Kristu, upravo onim budu postiđeni za što vas potvaraju. Ta uspješnije je trpjeti, ako je to Božja volja, čineći dobro nego čineći zlo. Riječ Gospodnja. Prvo čitanje pročitao je bogoslov lektor Josip Bernardić iz Zagrebačke bogoslovije. Znakovito je da ovu svečanu Euharistiju predslavi zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, koji je upravo nasljednik blaženog Alojzija Stepinca na drevnoj i blagoslovljenoj katedri zagrebačkog nadbiskupa. Gospodinu rekoh, ti si moj gospodar, nema mi blaženstva bez tebe, za svetima što su zemlji sav plam tim od čežnje. Slivljam Gospodina koji me svjetoje, te me i noću srce opominje. Gospodin mi je svagda pred očima, jer mi je s desna neću posrnuti. Se raduje srce i kliče duša, i tijelo mi spokojno počiva, jer mi nećeš ostavit dušu pod zemlju, ni dati da pravednik tvoj troleži ogleda. Alleluia, Alleluia.
kao što to liturgija propisuje za vrijeme svećanih euharistijskih slavlja, đakon je taj koji navišta evanđelja. Navišta evanđelje upravo po svojoj đakonskoj službi, za koju je navištanje evanđelja i služba siromasima karakteristična. Evanđelje će navijestiti đakon Zagrebačke nadbiskupije Danijel Hačko, ujedno i pripravnik za prezbiterat, odnosno sveti red. Te ako je Božje volje, bit će zaređen za svećenika u prilikom idućeg ređenja svećenika u Zagrebačkoj katedrali ove godine u mjesecu lipnju. Istaknuo bi da je liturgijsko ruho koje vidite kod našeg đakona vrijedno ruho koje se koristi u svećenim prigodama u liturgiji, te dolazi iz riznice Zagrebačke katedrale u kojem su pohranjeni mnogi sakralni i liturgijski predmeti veoma velike vrijednosti. Što i sami vidite, Zagrebačka katedrala ispunjena je do posljednjeg mjesta. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Isto kao i na početku kod kađanja oltara, sada se kadi evanđelistar, kako bi se kađanjem izrazila čast Kristove prisutnosti u svojoj riječi. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima, došao je čas da se proslavi Sin Čovječi. Zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno, pavši na zemlju, ne umre, ostaje samo, ali ako umre, donosi obilat rod. Ko ljubi život svoj, izgubit će ga, a tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom, i gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj.
ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj Otac. Duša mi je sada potresena, i što da kažem? Oče, izbavi me iz ovog časa. No zato dođo u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. U to dođe glas neba, proslavio sam i opet ću proslaviti. Riječ Gospodnja. Sad će predvoditelj slavlja poljubiti evanđelistar te udijeliti blagoslov okupljenim vjernicima sa knjigom evanđelja te pristupiti ambonu s kojega će uputiti svoju prigodnu homiliju. Ovo je već 20. puta da zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić na Stepinčevo upućuje svoju pastirsku riječ prigodom blagdana blaženog Alojzija Stepinca. Preuzvišeni apostolski nuncije, draga subraćo nadbiskupi i biskupi, cijenjeni oci provincijali, braćo svećenici i redovnici, poštovane sestre redovnice, dragi bogoslovi i sjemeništarci, redovnički kandidati i kandidatice, dragi hodočasnici, braćo i sestre. Ovo je dan u godini u kojemu svojim zajedništvom, vjerničkim raspoloženjem i brojnom prisutnošću očitujemo da se kršćanska vjera ne može svesti samo na prihvaćanje neke velike ideje, da ona nije suglasnost i dogovor među ljudima o nekim pitanjima, nego ona je istinska novost, Božja novost koja preobražava ljudske živote. Biti kršćanin znači susret i zajedništvo s osobom Isusa Krista i susret sa svjedočenjem svetih koji ulaze u naš život. Zato je na ovaj dan dirljivo doći u zagrebačku prvostolnicu, koju od milja nazivamo i Stepinčevom, jer je zadnjih desetljeća dozrijevala svijest da ovaj dom naše nadbiskupijske obitelji, ali i dom svih hrvatskih vjernika u domovini i izvan nje, ne nose samo stoljetni stupovi, niti samo vrijednote koje su svjedočene u dalekoj prošlosti, nego svetost čovjeka, koji je na današnji dan prije 57 godina ostavio trag svojih posljednjih zemaljskih riječi, pogleda i molitava, uzdaha, trpljenja i blagoslova.
Tog dana, 10. veljače 1960. godine, bila je srijeda. Oko 10 sati krašiški župnik Josip Vraneković uđe u sobu da bi dao injekciju kardinalu koji je ležao na bolesničkom krevetu i upirao pogled u sliku Bogorodice povrh kreveta. Ali Stepinac mu reče: "Znate što, župniče, pustite vi sada injekcije. Idemo najprije ono što je najvažnije. Uzmite štolu, sjednite ovdje, pa idemo od početka." Učinio je opću ispovjed cijeloga života. Župnik Vraneković je zabilježio kako je, nakon što je primio sakramente svete ispovjedi, svete pričasti i bolesničkog pomazanja, počeo govoriti glasno i veselo, kako nije govorio od početka završne faze bolesti. Stigla je i njegova sestra Josipa, koja je plakala. On ju je tješio govoreći o sakramentima što ih je upravo primio, ovim riječima: "Za kršćanina nema veće radosti nego li su ovi sakramenti. U ruke Božje, čega se onda bojati?" Nešto poslije 12 sati primio je injekciju za srce. Župnik Vraneković je tada opazio da mu je pogled umoran i da oči nemaju onu prijašnju svježinu. Nadbiskup Stepinac je 5 puta ponovio: "Deo gracias, Bogu hvala." Zatim se malo pridigao na rukama kako bi pogledao Gospinu sliku, te je glasno rekao: "Blagoslovljeno Božje ime." A zatim: "Fiat voluntas tua, budi volja tvoja." Oko 2 sata još je glasno rekao: "Dajte mi onu moju svijeću." Upalili su je. Promatraju je, a zatim je čvrsto primio u lijevu ruku. Slijedila su još 3 ili 4 bolna uzdaha, te je ispustio svoju dušu. Zrno je palo na zemlju, da bi donijelo obilat rod. Na današnji dan, dan pada zrna u zemlju, okupljeni smo oko njegovih zemnih ostataka kao plod nove prisutnosti blaženoga Alojzija Stepinca u našoj sredini. Ta je prisutnost niknula u vjeri koja proslavlja Gospodina, a mi u njoj osjećamo veliku utjehu. Blaženi Alojzij je u Isusovom duhu bio potresen i suočavao se s pitanjem trpljenja, ali je shvaćao da je i to blagoslovljeni način Božjega djelovanja. Stepinčev primjer privlači, jer se u njegovu ponašanju i držanju, u njegovim riječima i djelima lako čuju Isusove molitve: "Oče, proslavi ime svoje." U susretu s trpljenjem Isus zna da nije vrhunac muka i razapinjanje, nego da je najvažnije ostati u svoga Oca, u vjernosti i istini poslanja. Križ je poniženje i čini se da je suprotnost proslavi. Međutim, jedno osvjetljava drugo. Isus se prinosi Ocu koji ga daruje nama, prepuštajući ga ljudskoj nepravdi i mržnji, napuštenosti u kojoj samo vjera govori da će ga Očeva ljubav uskrisiti i proslaviti, to jest po njemu obdariti svijet novim životom. To je neprolazna slava,
jer po križu je Božja ljubav postala bol. To je bol koja oplemenjuje čovjeka, jer je prihvaćena i darovana, sposobna otkupiti sve, čak i one koji ga razapinju. Blaženi Alojzije bio je dionik od tajstva Isusove kušnje i patnje. S Isusom je živio djetinje pouzdanje u Gospodina, ponavljajući do zadnjega časa prihvaćanje Božje volje. Vrhunac je to do kojega bi trebala doprijeti svaka naša molitva. Zato u poslanici Hebrejima možemo čitati: On je u dane svoga zemaljskog života sa silnim vapajem i suzama prikazivao molitve i prošnje onomu koji ga je mogao spasiti od smrti i bi uslišan zbog svoje predanosti. Od našega blaženika učimo vrijednost trpljenja zbog pravednosti koja postaje vrijednotom blaženstva. Morali i trpjeti zbog svoje pravednosti, blago vama. Tu nam riječ upućuje apostol Petar, čijim je nasljednicima blaženi Alojzije ostao nepokolebljivo vjeran, jer je bio vjeran Kristu u njegovu otajstvenom tijelu u crkvi. Apostolski prvak spominje dva uvjeta za to: odsutnost straha i spremnost za davanje odgovora svakome koji od nas zatraži obrazloženje nade koja je u nama. Ako je Krist u srcu, nema straha. To prepoznajemo u odgovorima koji je i prijateljima i neprijateljima davao blaženi Alojzije. Za njega je Krist bio sve. Krist koji je lice nebeskoga Oca, ali i lice svakoga čovjeka. Nadbiskup Stepinac klanjao se toj svetosti i usvajao je u svojem srcu. Ako tražimo izvor snage za njegove odgovore i njegovu nadu, naći ćemo ga jedino u Kristu. Braćo i sestre, zar nije predivno vidjeti podudarnost Petrovih riječi s načinom na koji je postupao blaženi Alojzije? Kaže apostol da taj odgovor treba biti i treba se dati blago i s poštovanjem, dobre savjesti, tako da budu postiđeni oni koji ozloglašuju dobar kršćanski život. To su oznake koje rese život i djelovanje našega blaženika. U Stepinčevi se nastupima osjeća blagost, nastojanje da se pomogne, da se pritom ne zaniječe i ne prešuti istina. Takav je bio i prema pojedincima i prema ustanovama i skupinama u društvu. Takav je bio prema onima koji su iskazivali poštovanje i prema onima koji su bili ispunjeni mržnjom i nisu tražili dobro. Nadalje, blaženik je u savjesti čuvao mir i ostao prepoznati upravo po čistoj savjesti, upozoravajući da nam je u njoj darovan Božji glas. Ona pomaže ispitati razloge određenog postupanja i uskladiti ga s Božjim planom. Blaženi Alojzije svoj govor pred komunističkim sudom 3. listopada 1946. godine počinje i završava s prizivom na savjest. Na sve optužbe koje su ovdje protiv mene iznesene, odgovaram da je moja savjest mirna, makar se publika tome smijala. Sada se ne kanim braniti, niti apelirati protiv osude. Ja sam za svoje uvjerenje sposoban ponijeti ne samo ismjehivanje, prezir i poniženje, nego, jer mi je savjest čista, pripravan sam svaki čas i umrijeti.
i završava svoj govor, a što se mene tiče i moga suđenja, ja ne trebam milost. Savjest mi je mirna. Taj govor pred sudom ni danas ne gubi na aktualnosti. Vrijedno ga je ponovno čitati, jer nije to Stepinčeva samoobrana, nego optužnica nepravednog suda i onoga što se u komunizmu događalo. U njemu je sadržan Blaženikov iskaz za koje je vrijednote izbilje živio, za koje mu se sudi i za koje je spreman svaki čas umjeti, jer mu je savjest čista. Nadbiskup Stepinac bio je svjestan da se nije sudilo njemu, nego katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Stepinac je doveden na sud zato što je dignuo glas protiv vjerskoga progona, što je ustao u obranu vjerskih istina, što je branio obespravljeni hrvatski narod. Naš je blaženik pravedno, razborito, umjereno i hrabro ostao vjeran vječnim Kristovim načelima te postojan u ljubavi i obrani prava hrvatskoga naroda. Blaženi Alojzije zajedno sa svetim Pavlom u ovoj katedrali ponavlja ispovijest. Ovo je naša slava. Svjedočanstvo naše savjesti da smo u svijetu živjeli u svetosti i iskrenosti Božjoj, ne u mudrosti tjelesnoj, nego u Božjoj milosti. Blaženik nam svima poručuje da budemo ljudi čiste savjesti, da nastojimo uvijek iznova oblikovati svoju savjest, da je nastojimo usklađivati s Bogom i Božjim zapovjedima, da naša savjest bude sposobna razlikovati dobro od zla, da se uvijek opredjeljujemo za istinu protiv laži, za pravednost protiv nepravde, za ljubav protiv mržnje, za slogu protiv podjela. Molimo zagovor blaženog Alojzija da se u hrvatskom društvu sve više otkriva savjest kao mjesto slušanja istine i dobra, mjesto odgovornosti pred Bogom i ljudima, da čista savjest bude glavni čimbenik za promicanje općeg dobra. Blaženi Alojzije je 8. listopada 1946. godine na montiranom sudskom postupku izjavio: ako ja budem zaista osuđen, pred Bogom kažem da sam nevin osuđen. Savjest mi je čista i budućnost će pokazati da sam bio u pravu. Kako godine, braće i sestre, odmiču, a dokumente i rasprave ne mogu nazirati ideološke silnice, sve je očitije Stepinčevo proroštvo. Budućnost će pokazati da sam bio u pravu. Sve jasnije svijetli lik kardinala Stepinca i sve više blistja primjer njegova života i vrijednost njegova svjedočenja. I što je s jedne strane razvidnije njegovo djelo, s druge je strane očitija zaslijepljenost onih koji, ne želeći se suočiti s istinom, ponavljaju laži komunističke osude. Ocrnjuju njega, crkvu i hrvatski narod. Stoga večeras molimo blaženog Alojzija za oslobođenje koje se događa prihvaćanjem istine o vlastitoj prošlosti, jer se, kako nam u Mariji Bistrici reče sveti papa Ivan Pavao II, u našem blaženiku spaja cjelokupna tragedija koja je pogodila hrvatsko pučanstvo tijekom 20. stoljeća, obilježena trima zlima, fašizmom,
nacizmom i komunizmom. Blaženi Alojzije Stepinac je naš kompas da bi se znali orijentirati. Evo glavnih točaka kako ih je izrekao sveti Ivan Pavao II. Vjera u Boga, poštivanje čovjeka, ljubav prema svima, sve do praštanja, jedinstvo s crkvom koje je na čelu Petrov nasljednik. Ne popuštati kad je u pitanju istina, jer istina nije roba s kojom se može trgovati. Danas nam je u hrvatskom društvu zbog odgovornosti pred novim naraštajima i budućnosti za koju želimo da bude oslobođena od ideoloških prepucavanja propalih utopija, potreban Stepinčev ključ za suočavanje s prošlošću. Blaženi je Alojzije za nas, braćo i sestre, u svemu blagoslov, u svemu. Ne zaboravimo to niti u jednom trenutku. I ovo slavlje jača svijest o prisutnosti toga blagoslova. I kada sami moramo trpjeti, kada trpe nama najdraži, kada trpi crkva, ma gdje se nalazili njezini vjernici. Nosimo taj blagoslov i kada se pitamo zašto se očitost istina o kardinalu Stepincu tako teško prihvaća. No, kao što smo to već ranije isticali, proces raznih objašnjavanja, odmjeravanja i provjeravanja u koji smo uronjeni pred kanonizaciju blaženog Alojzija sve više pokazuje da je sve to blagoslov da se razotkriju namisli nekih srdaca. Što se dublje ulazi u okolnosti i činjenice vezane uz blaženog Alojzija, potvrđuje se ona sigurnost koju su vjernici očitovali u trenutku njegova pasijskog služenja, njegova izvrgavanja sramoti, njegova sužanjstva i preminuća. Vjernička je to sigurnost, osjećaj za svetost koju crkva živi kao svoj dodir i blizinu s Bogom što ne vara. Vjernički se puk nije dao zavarati tada, niti ga se danas može prevariti. Iz dana u dan događaji potvrđuju da promicatelji neistine pokazuju svoje pravo lice i da laž nema trajnost. To narod osjeća, a taj se osjećaj može istančati ako se pročišćuje molitvom, žrtvom iz ljubavi i iskrenim traženjem istine. Sigurni smo da će Stepinčeva čista žrtva biti za dobro i na spasenje onih koji ga ozloglašuju i koji pokušavaju održati laži u javnosti da bi stekli ili čuvali neki zemaljski probitak. Držeći se kompasa kojim se i on sam služio, blaženi Alojzije nam i danas govori da je za prošlost važno tražiti istinu i od nje ne odustajati. Za sadašnjost je neizostavna vjernost i nesebičnost, dok budućnost treba povjeriti sigurnosti nade koja dolazi od pouzdanja u Boga. To su, braće i sestre, tri odrednice koje večeras povezujemo s riječju apostola Petra. Prema prošlosti je odnos vjernika u istinitosti kojom pročišćujemo sebe bez krivotvorina, ali blago i s poštovanjem. To je naša prošlost. Važno je poznavati je i nositi se sa svime što je zahvaćeno otajstvom i dobra i zla. U sadašnjosti namjedljovati dobre savjesti u vjernosti prema vrijednotama koje su prepoznate kao milost i blagoslov kojima se ne smije trgovati. A budućnost gledati i u njoj se otvarati po uzoru na blaženog Alojzija
in te domine speravi. U tebe se, Gospodine, uzdam. U svom se biskupskom gestu blaženi Alojzije prepoznao i živio ga. Kršćanska nada bila je ključ za njegov život i pogled na svijet. Draga braćo i sestre, dragi mladi vjernici, današnjem vremenu više od svega potrebna je nada. U hrvatskom društvu mi kršćani trebamo buditi pouzdanje, širiti pozitivno ozračje i samopoštovanje. Kao kršćani nikada ne smijemo izgubiti iz vida konačni cilj koji daje smisao i vrijedno životu, te nudi sigurno i duboko nadahnuće za svakodnevno zalaganje u preobrazbi naše stvarnosti. Današnji je blagdan, prigoda da iznova provjeravamo je li naš vjernički hod usklađen s Gospodinovim evanđeljem i vidimo li pred sobom tragove kojima je za Gospodinom prošao blaženi Alojzije. U taj kompas smo zagledani i kao pojedinci, i kao crkva, i kao hrvatski narod. Braćo i sestre, prošloga smo mjeseca zahvaljivali Bogu za 25 godina međunarodnog priznanja naše hrvatske države. Ako se dublje promotri, do osamostaljenja hrvatske države vodili su vrijednote koje su lako povezive s blaženim Alojzijem. Vrijednote zajedništva, vjernosti, pouzdanja u Boga, nesebičnosti, žrtve. Dodajmo tomu da je blaženi Alojzije i u vrijeme komunističkog totalitarnog sužanstva bio glas nade i znak slobode. Njegov je lik povezivao hrvatske ljude u domovini u iseljeništvu, one koji su prognani i one koji su se u Hrvatskoj zalagali za slobodu čuvajući hrvatski, vjerski, nacionalni i kulturni identitet. Blaženi Alojzije bio je nadahnuće starijima da izdrže, a mladima da ne odustaju, nego da se s novim oduševljenjem zalažu za dobro svojih bližnjih u obnavljanju društva. Hrvatski su mu se branitelji često molili za zagovor. Supružnicima je bio nadahnuće za življenje njihove vjernosti. Nepravedno osuđenima, zlostavljanima i odbačenima utjeha u njihovim kušnjama. Blaženi Alojzije svojim svjedočanstvom, brojnim sjemeništarcima, bogoslovima, svećenicima, redovnicima i redovnicama, biskupima, bio poticaj i je poticaj za odgovor na Božji poziv, a ujedno je diljem svijeta prepoznat kao vjerni pastir i mučenik iz Hrvatske. U zatvorenosti totalitarističkih režima on je bio u žarištu mnogih institucija i medija u svijetu. On je bio oškrinut prostor suprotstavljanja nepravdi i nasilju protiv ljudskoga dostojanstva. Dragi vjernici, baštinici smo Stepinčevog dara i plodova koji su nikli iz toga dara. Na mnogim su mjestima niknule mladice i pupuljci. Ne smijemo ih prepustiti hladnoći i nemaru. A nama, crkvi, je povjereno obrazloženje nade. Zato mi je drago da to obrazloženje nade večeras tako jasno očitujemo. Gospodine, ne dopusti da se ikada postidimo. Moje su česte molitve usmjerene prema obiteljima i prema mladima. Za njih molim pouzdanje u Boga, nadu u život i blagoslov svemogućega. Mislim ponajprije na sve koji su odgovorni za našu domovinu. Mislim i na one koji se nalaze u kuši da domovinu napuste. I blaženom je Alojziju bio ponuđen odlazak. I našlo bi se opravdanje zašto bi mogao tako postupiti, ali je ostao. Da mnogi ne budu postiđeni,
da hrvatski narod i domovina ne bude opustošena i da mi ne budemo poraženi. Draga braći i sestre, u ovoj svetoj misi zahvaljujemo i molimo za troje, za čistu savjest, za nadu i za blagoslov. Time zrači svetost blaženoga Alojzija Stepinca. Blaženi Alojzije, u zajedništvu s presvetom Bogorodicom Marijom i sa svim svecima u nebu, moli za nas i za domovinu nam, Hrvatsku. Amen. Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić završio svoju prigodnu homiliju na ovaj veliki dan kada crkva u Hrvata slavi Stepinčevo. Čuli smo mnoge poruke u nadbiskupovoj homiliji. Molimo za troje, za čistu savjest, za nadu i za blagoslov. Time zrači svetost blaženog Alojzija Stepinca. Naravno, ove posljednje zazive u Nicensko-Carigradsko vjerovanju, dobro se prisjetiti da je molitva vjerovanja veoma važna molitva u svećanim euharistijskim slavljima o kojima obnavljamo svoju pripadnost prestom trojstvu katoličkoj vjeri, onako kako su nam ju predali sveti oci. Da nas ispuni Kristovom svetošću kako bismo uvijek bili spremni pružiti obrazloženje nade koja je u nama pohranjena. Molimo zajedno, učvrsti nas u nadi, Gospodine. Gospodine, život svoje crkve uresio si svjedočanskim primjerom blaženog Alojzija, biskupa i mučenika. Izli milostivo svoga duha na sve vjernike, da uvijek hrabro žive dar vjere, te u svim protivljenjima i kušnjama svoju nadu polažu u Krista, molimo te. Gospodine, ti svoju crkvu vodiš službom svojih pastira. Ravnaj životom pape Franje, nadbiskupa našega Josipa i svih pastira crkve. Podari im proročku hrabrost u navještanju Tvoje istine, molimo Te. Gospodine, probudi u svim odgovornima u našem društvu hrabrost za jedinu istinu, kako bi sav narod i naša domovina Hrvatska u blaženom Alojziju prepoznali primjer istinskoga čovjekoljublja, pravednosti i skrbi za sve potrebite, molimo Te. Gospodine,
u ovom slavlju Tvoje pobjede uključujemo večera svu braću i sestre, koji trpe kušnje, siromaštva, nesigurnosti i beznađa. Ne dopusti da u njima usahne radost života, a sve kršćane prodahni darežljivom i zauzetom ljubavlju prema svima koji trpe, molimo Te. Gospodine, uvedi u zajedništvo s Tvojim svetima svu pokojnu našu braću i sestre, osobito one koji su svoj život dali kao svjedočanstvo ljubavi za Tebe i za bližnje, molimo Te. Bože, usliši prošnje u kojima Ti izručujemo svoje živote i povjeravamo živote svojih bližnjih. Neka Tvoj duh probudi u nama novo oduševljenje za Krista, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Poštovani gledatelji Laudato televizije, sudjelujemo u svečanom euharistijskom slavlju u Zagrebačkoj Stepinčevoj katedrali prigodom blagdana blaženog Alojzija Stepinca, najsvjetijeg lika crkve u Hrvata, kako ga je nazvao sveti papa Ivan Pavao II. U svojoj homiliji kardinal Bozanić, zagrebački nadbiskup, uputio mnoge poruke. Meni se čini da je veoma zanimljiva ideja s kojom je započeo svoju homiliju, koji je rekao da je kršćanska vjera nešto što se ne može svesti samo na prihvaćanje neke velike ideje, da ona nije suglasnost i dogovor među ljudima o nekim pitanjima, nego je ona istinska novost, Božja novost koja preobražava ljudski život. Kardinal Bozanić istaknuo da biti kršćanin znači susret i zajedništvo s osobom Isusa Krista i susret sa svjedočenjem svetih koji ulaze u naš život. Doista je to tako, naša sveta vjera nije skup ideja, teorija koje treba shvatiti ili prihvatiti, već je prije svega susret sa živim Bogom, stvoriteljem svega vidljivoga, stvoriteljem našega života, onime koji nosi istinu o nama samima, našem životu, o našem društvu, o povijesti, o smislu života. I susreta onda sa pravim Bogom dolaze odgovori na sva druga pitanja. Nadalje, kardinal Bozanić u svojoj homiliji istaknuo je kako je nakon smrti blaženog Alojzija Stepinca, koje se dogodilo u Krašiću, upravo na današnji dan prije 57 godina, negdje oko 2 sata poslije podne, zrno palo na zemlju da bi donijelo obilat rod. Kardinal Bozanić u blaženom Alojziju Stepincu, svome prethodniku na drevnoj zagrebačkoj katedri zagrebačkih nadbiskupa, vidi upravo to zrno koje je palo na zemlju da bi donijelo obilat rod. Na današnji dan, dan pada zrna u zemlju, okupljeni smo, rekao je kardinal Bozanić, oko njegovih zemnih ostataka, kao plod nove prisutnosti blaženog Alojzija Stepinca u našoj sredini. Ta je prisutnost stignula u vjeri koja proslavlja Gospodina, a mi u njoj osjećamo veliku utjehu. Karel Bozanić naglasio je da se u Stepinčevim nastupima uvijek osjećala blagost, nastojanje da pomogne svim onima koji su bili u potrebi, a da se pritom ne zaniječe i ne prešuti istina. Karel Bozanić istaknuo je da je nadbiskup Stepinac bio takav prema pojedincima, prema ustanovama i skupinama u društvu kojim je živio. Takav je bio prema onima koji su iskazivali poštovanje, ali i prema onima koji su bili ispunjeni mržnjom i nisu tražili dobro. A znademo, takvih je kroz njegov život bilo veoma mnogo. Blaženik je, nastavio je kardinal Bozanić, u savjesti čuvao mir i ostao prepoznatljiv upravo po čistoći savjesti, upozoravajući da nam je u njoj darovan Božji glas.
Ona pomaže ispitati razloge određenog postupanja i uskladiti ih s Božjim planom. Evo upravo je savjest i ispravna savjest koju je posvjedočio svom životu blaženi Alojzije Stepinac, jedna od poruka koju je kardinal Bozanić želio večeras uputiti u svojoj homiliji. Doista za naše hrvatsko društvo danas potrebno je da svi pojedinci, ali i društvo, preispitaju svoju savjest, žele li živjeti u istini, u prihvaćanju onoga što jesu činjenice u našem osobnom, ali i nacionalnom životu, i hoće li ih prihvatiti ili se i dalje zavoditi različitim lažima ili manipulacijama. Nadalje, nadbiskup Bozanić istaknuo je da je kršćanska nada obilježila život našeg blaženika, te da nadu kardinal Stepinac nije nikad gubio, pa i onda kada je najviše patio. I danas hrvatskom narodu, hrvatskom društvu, naše domovini u cjelini potrebna je upravo kršćanska nada. Ne možemo se oteti dojmu, poštovani gledatelji, da i danas postoje mnogi koji osporavaju povijesne činjenice oko života i svetačkog svjedočenja blaženog kardinala Stepinca, koji je u veoma teškim uvjetima živio i djelovao te vršio svoju pastirsku službu. Onima koji iz neznanja, ali često puta, nažalost, iz zlobe i mržnje, upravo žele osporiti njegov svijetli lik. Tako je kardinal Bozanić rekao u svojoj homiliji: što se dublje ulazi u okolnosti i činjenice vezane uz blaženog Alojzija Stepinca, potvrđuje se ona sigurnost koju su vjernici očitovali u trenutku njegova pastirskog služenja, njegova izvrgavanja sramoti, njegova sužanstva i preminuća. Vjernička je to sigurnost, osjećaj za svetost koju crkva živi kao svoj dodir i blizinu s Bogom, što ne vara. Vjernički se puk nije dao zavarati tada, niti ga se može, niti i danas prevariti. No što je svjedočanstva, poštovani gledatelji, ljudi koji su iskusili snažni molit zagovor blaženoga Alojzija Stepinca. Bude ugodna Bogu, Otcu svemogućemu. Ja bih istaknuo tako dva svjedočanstva za koja sam nedavno čuo, pročitao u godišnjaku postulature koji je izašao upravo prilikom ovog godišnjeg Stepinčeva, u kojem se donosi svjedočanstvo gospođe Klaudije Štal iz Njemačke, koja je osjetila poticaj da nauči hrvatski jezik kako bi mogla upoznati i pročitati o životu blaženog Alojzija Stepinca. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi, gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože. Po primjeru Isusa Krista, blaženi je mučenik Alojzije ispovjedio tvoje ime i krv svoju prolio. Mučenička krv očituje čudesnu tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć i slabe ljude krijepiš da svjedoče za tebe po Kristu našem gospodinu. I stoga, s nebeskim te silama Karina ovdje Bozanić na zemlji trajno slavimo, moli predslavlje ili prefaciju s kojom se u liturgiji okupljena zajednica priprema za najsvetiji dio svete Euharistije, euharistijsku službu koja se događa. Najveća tajna naše svete vjere, a to je pretvorba kruha i vina u Isusovo presveto tijelo i predragocinu krv. Upravo se u pretvorbi događa taj spomen čin Isusove
muke i smrti na križu, koja se po sakramentu događa sakramentalno, dakle, i u svetoj misi, u pretvorbi. Dakle, sveta misa je upravo nekrvna žrtva Krista koji daje život za spasenje čovečanstva, grešnoga čovjeka, koji se samo preko Kristove žrtve na križu, žrtve pomirenja, koji je jedinorođeni Sin Boži prikazao svome Ocu, može spasiti. Sve si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosto duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Liturgije, trenutak u kojem se nebesko spaja sa zemaljskim, kada oltar postaje dom pravoga Boga, Isusa Krista, prisutnog sa svojim tijelom, dušom, krvlju i božanstvom u obliku bijele hostije. Stoga upravo ovaj svećeni liturgijski dekor kroz kaleže, kroz svećeno ruho ima za cilj usmjeriti prema toj svetoj prisutnosti Kristovoj na oltar. I sveukupnim svećenstvom spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života,
s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, s blaženim Alojzijem i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu Iskristo, mi u Kristu, Tebi, Bogu Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka... U ovaj čas svi okupljeni svećenici koncelebranti zajedno sa predvoriteljem slavlja pjevaju doksologiju s kojom se euharistijska služba pretvara u trenutak kada počinje molitva Oče naša s kojom vjernici se pripremaju za svoju pričest koja će ustupiti kao vrhunac sudjelovanja vjernika u ovoj svetoj misiji. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Osim svjedočanstva Njemice Klaudije Štalo, kojih malo prije ste imali priliku čuti, koja je naučila hrvatski jezik jer je željela doznati više i upoznati blaženog Alojzija Stepinca, istaknuo bi svjedočanstvo za koje sam čuo prvi puta, pročitavši ga u novom broju godišnjaka glasnika postulature koji nosi naziv blaženog Alojzija Stepinca, koji je izašao upravo uoči ovogodišnjeg Stepinčeva, svjedočanstvo Vanje Jovanke Bukorović-Nakić, Srpkinje, koja je rođena 17. ožujka 1930. godine i krštena imenom Jovanka u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ona svjedoči kako je upravo u blaženom Alojziju Stepincu pronašla svog zagovornika i donosi svoje svjedočanstvo u novom broju godišnjaka glasnika postulature, te kaže sljedeće riječi: ne znam zašto sam se pokraj tolikih srpskih svetitelja počela njemu moliti. Možda zato što sam u sebi osjetila da nije kriv. Proživljavala sam osobno silna poniženja i oživljavala sam se u njegovu patnju.
Vanja Jovanka Vukorović, kroz svoje je životne neprilike i patnje doživjela prisutnost blaženog Alojzija Stepinca, te kao Srpkinja utjecala se njemu u zagovor. Također za godišnjak je i napisala sljedeću rečenicu: Stepinac nije samo svetac Hrvata, on je svetac svega svijeta, jer sam ja bila dijete koje nikad nije bilo ateist. Uslišao je i mene, Srpkinju, Pravoslavku. Mene su svi odbacili. Govorila sam mu, vidiš da sam od svih odbačena. I on me uslišio, svjedoči Vanja Jovanka Vukorović-Nakić. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam postojan da uniđeš potkoro moj, nego samo reci i život. Poštovani gledatelji Laudato televizije, u ovom trenutku slijedi sveta pričest. Vi koji nas pratite preko ovoga izravnog prijenosa iz Zagrebačke katedrale, ne možete fizički primiti svetu pričest jer niste u katedrali, ali možete se duhovno pričestiti. Duhovna pričest je veoma korisna i blagoslovljena praksa u našoj katoličkoj duhovnosti, te se možete duhovno pričestiti u ovom trenutku tako da u svome srcu duboko zaželite biti povezani sa Kristom koji je prisutan u svetoj Euharistiji, da kažete da ga želite primiti u svoju dušu, u svoj život, želite biti njegovi, da želite primiti njegov blagoslov, da želite primiti njega samoga. Praksu duhovne pričesti preporučivali su svi velikani katoličke duhovnosti, te je i danas veoma korisna praksa, odnosno vjerski čin, čin pobožnosti. Blaženi Alojzije Stepinac, dakako, bio je veoma veliki štovatelj Blažene Djevice Marije, koju je hodočastio cijelog svog života. Čuli smo i u homiliji zagrebačkog nadbiskupa kako je blaženi kardinal iznad svoga kreveta imao lik Majke Božje kao jednu svetu sliku ispred koje je njegova majka Barbara molila i izmolila njegovo svećeničko zvanje. Kardinal je, dok je ležao na bolesničkom krevetu, redovito upirao pogled u sliku Bogorodice pored svojega kreveta. Te je u njoj, Blaženoj Devici Mariji, vidio uvijek svoju snagu, blagoslov i izvor svih potrebnih milosti za svjedočenje vjere. Kardinal Bozanić u svojoj homiliji istaknuo je također da je današnjem hrvatskom društvu više od svega potrebna nada. U hrvatskom društvu mi kršćani, rekao je kardinal, trebamo buditi pouzdanje, širiti pozitivno ozračje i samopoštovanje. Kao kršćani nikada ne smijemo izgubiti iz vida konačni cilj koji daje smisao i vrijednost životu, te nudi sigurno i duboko nadahnuće za svakodnevno zalaganje u preobrazbi naše stvarnosti.
Nemoguće je, poštovani gledatelji, spomenuti sva svjedočanstva koja nam dolaze u biskupiju, Zagrebačku nadbiskupiju, kako preko poruka, kako preko različitih pisama, najviše elektroničke pošte. No i istaknuo bih jedno svjedočanstvo koje smo ovih dana primili od jedne hrvatske misionarke iz Afrike u Demokratskoj Republiki Kongo, sestre Mislave Prkić, koja se uvijek trudila širiti glas svetosti i lik svetosti Blaženog Alojzija Stepinca. Ona i na današnji dagdan, današnji blagdan i slavi svoj imendan. Te kako ona svjedoči da je jednom prilikom pokazala jednom svećeniku misionaru koji je s njom djelovao sličicu Blaženog Alojzija Stepinca, misleći da on ne poznaje posebno ili naročito Blaženog Alojzija Stepinca. No čim je taj talijanski misionar koji je cijeli život proveo u misijama u Africi vidio, ugledao sliku Blaženog Alojzija Stepinca, sav ushićen kliknuo: ovo je jedan lav, neslomljivi junak. U cijeloj Italiji uživo je čast i divljenje, govorio je taj italijanski misionar. Dok smo bili studenti bogoslovije, stavljali su nam ga za uzor. Divili smo mu se i voljeli ga. Evo, iz različitih strana svijeta slušamo svjedočanstvo svetosti našeg blaženika, na kojeg doista moramo biti ponosni. Neka i ova sveta misa, poštovani gledatelji, i ovo Stepinčevo ove godine bude prilika i poticaj za nas da i dalje molimo za postupak kanonizacije koji je zapravo došao do kraja, te se samo čeka odluka Svetog Oca da proglasi datum kanonizacije. To Sveti Otac mora učiniti u Rimu za vrijeme kardinalskog konzistorija, pred kojima će svečano objaviti datum kanonizacije, dana kada će Blaženi Alojzije Stepinac biti uzdignut na čast svetosti. Naravno, to ne znači da naš blaženik nije ni već danas svet, on je svet, to svjedoči njegov život, to svjedoče mnoge uslišane molitve, to svjedoče silne milosti koje je Gospodin podario našemu narodu i svim drugima koji se utječu Blaženom Alojziju Stepincu. Vjerujem da znadete da je trenutačno aktualan rad komisije koju je Sveti Otac Franjo želio ustanoviti, mješovite komisije koju sačinjavaju hrvatski biskupi te predstavnici Srpske pravoslavne crkve pod predsjedanjem vatikanskog predstavnika francuskog opata Bernarda Ardure. A zadatak te komisije je upravo još jednom pokazati, istaknuti, dati priliku činjenicama istini da dođe na svjetlo, te svim onima koji imaju još kakvu sumnju o svetosti života Blaženog Alojzija Stepinca priliku da se s njome upoznaju. Dakle, ova komisija nema nikakve veze sa procesom same kanonizacije, te je nešto što se događa kao dodatak tome procesu, ali nema direktno sa procesom kanonizacije nikakve veze, te ne može nikakav način utjecati na samu kanonizaciju koja će se dogoditi prije ili kasnije, jer je to ono što Gospodin želi.
25. svibnja 1957. godine blaženi Lojzije Stepinac napisao je svoju duhovnu oporuku, jedan prekrasni tekst koji obiluje snažnom duhovnom ljudskom porukom vedrine, nade, radosti, zadovoljstva, života provedenog u radosti nadasve vjeri u Krista. Tako je nadbiskup Stepinac zapisao 1957. godine u svojoj duhovnoj oporuci i sljedeću rečenicu. Svaki pokušaj izgraditi kulturu, civilizaciju, sreću jednog naroda bez Boga znači zapečatiti njegovu vremenitu i vječnu propast. Zato, dragi moji diecezani, ono što je sveti Pavao doviknuo Filipljanima, to ja dovikujem vama na rastanku. Stojite čvrsto u Gospodinu. Samo u Bogu je vaša sreća vremenita i vječna. Izvan Boga ne ostaje ništa nego propast. Blaženi Alojzije zapisuje također u svojoj duhovnoj oporuci i sljedeće riječi: Ostanite dakle, dragi moji diecezani, pod svaku cijenu ako treba i pod cijenu života vjerni crkvi Kristovoj koja ima na čelu Petra, papu za poglavara. Vi znadete da su očevi i djedovi naši prolili kroz stoljeća potoke i rijeke krvi, da se sačuvaju blago svete vjere katoličke i da ostanu vjerni crkvi Kristovoj. Vi ne biste bili dostojni imena svojih otaca kad bi se dali otrgnuti od pećine na kojoj je Krist sagradio crkvu. Kadrovi iz Zagrebačke Stepinčeve katedrale pokazuju nam jedinstvo vjerničkog naroda, te klera i episkopata, koji svi zajedno slave Gospodina u ovoj svetoj Euharistiji u čast blaženom Alojziju Stepincu. Sada slijedi popričesna molitva te završni blagoslov. Pomolimo se. Okrijepio si nas, Gospodine, svetim otajstvima. Daj da nasljedujemo postojanost blaženoga Alojzija i postignemo vječnu nagradu postojanosti. Po Kristu, Gospodinu našemu.
Oprostite, prije završnog blagoslova, za vrijeme molitve himna u čast blaženog Alojziju Stepincu, koju upravo čujete, nadbiskup će se uputio do groba blaženog Alojzija Stepinca, gdje će izmoliti molitvu u čast blaženiku u ime svih biskupa, svećenika i vjernika. Molitva za proglašenje svetim blaženoga Alojzija Stepinca. Gospodine Bože, izvore svetosti i milosti, blaženoga Alojzija, katedralom odzvanja molitva za proglašenje svetim blaženog Alojzija Stepinca. Ona glasi: Gospodine Bože, ti si blaženom Alojziju Stepincu dijelio milost ne samo vjerovati u Isusa Krista, nego i trpjeti za njega. Neustrašivim apostolskim žarom i ljubavlju prema crkvi ostao joj je vjeran do smrti. U broj blaženog Alojzija među svece sveopće crkve, da nam bude primjer i zagovornik u borbama života na putu vječnog spasenja, po Kristu, gospodinu našem. Amen. Blaženi Alojzije, moli za nas. Kako bi mi, poput Klaudije Štahl iz Njemačke, upoznali lik blaženog Alojzija Stepinca, potrebno je da se informiramo, da čitamo. Bogu hvala, danas imamo pregršt materijala koji nam mogu otkrinuti to veliko blago karaktera, osobnosti, svetosti blaženog Alojzija Stepinca. Na poseban način u izdanju postulature blaženog Alojzija Stepinca izdane su mnoge knjige od nadbiskupovih propovjedi, govora, poruka, tekstova koji nam donose mnogo onoga što je on kao nadbiskup duž svih godina službe govorio, propovjedao, poučavao. Također možete i pronaći internet stranicu blaženog Alojzija Stepinca koju uređuje Zagrebačka nadbiskupija, u kojoj možete pronaći mnogo materijala o blaženom Alojziju Stepincu. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Što smo primili blagoslov zagrebačkog nadbiskupa kardinala Josipa Vozanića, možemo moliti i za domovinu pjevajući našu himnu Lijepa naša. Thank you.
Svećanim tonom idite u miru, završava svećanost Stepinčeva 2017. godine iz Zagrebačke katedrale, a mi poslušajmo još jednu misao našeg blaženika koji u svojoj duhovnoj oporuci kaže da je Bog ljubav, te da kao što veli apostol, valje nam se ljubiti među sobom. Pomažite se uvijek bratski među sobom, budite jedno srce i jedna duša, ali ljubite i neprijatelje svoje, jer je zapovjed Gospodnja. Tada ćete biti djeca Oca svojega nebeskoga, koji pušta na sunce njegovo, izlazi na dobra i zle i daje da daždi na pravedne i na grešne. Neka vas od te ljubavi prema neprijatelju ne odvrate opačine njegove. Drugo je čovjek, drugo je opačina njegova. Čovjek je dijelo Božje, opačina je dijelo ljudsko. Ljubi ono što je Bog načinio, a ne ono što je čovjek načinio, rekao je blaženi Alojzije Stepinac. Poštovani gledatelji Laudato televizije, s ovim kadrovima oproštamo vam se od vas sa ovog prijenosa iz Zagrebačke katedrale, u kojem smo imali radost pratiti i sudjelovati u svečanom euharistijskom slavlju čast blaženoga Alojzija Stepinca. Neka vas prati zagovor blaženog Alojzija Stepinca, zagovor bezgrešnog srca Marina, čije je srce posebno štovao kražički svetac, a dobri Bog po zagoru blaženog Alojzija Stepinca i blažene Device Marije obilno blagoslovio. Hvaljen Isus i Marija. Thank you.